Nova stranka na hrvatskoj političkoj pozornici, a kojoj su velika većina članova, njih oko 90% bivših HSS-ovci, od danas i službeno ima županijsku organizaciju u Osječko-baranjskoj županiji. U demokratskom HSS-u ističu kako im je cilj osnažiti stranku i krenuti u jednu novu priču, biti zavidan čimbenik u politici, samostalno donositi odluke, misliti svojom glavom i tražiti boljitak za građane Slavonije i Baranje. Osvrnuli su se i na sukob u Ukrajini te upozorili kako je on veliki problem i za Hrvatsku. Hrvatsko je problem iz jednog razloga što je baranjska zemlja, nije oko 20.000 hektara, nakon ovoga svega ne zna se kome će pripasti. Ljudi su nezadovoljni, nezadovoljni su već kod samog onoga kada je Forta Nova prebačena i kada su to kupile strane banke, recimo ruske banke. Su kupili našu zemlju, dobili su na upravljanje. Sada nam se pružila prilika da napravimo jedan zaokret i da vratimo tu zemlju državi i hrvatskim seljacima, kazao je Pongrac. Upozorio je kako će još ove sezone seljaci skinuti urod bez problema, ali kako će iduća sjetva biti vrlo teška, jer poljoprivredni proizvođači neće imati repromaterijal, niti će imati što posijati. Predsjednik stranke na nacionalnoj razini Mateo Ivanac kazao je pa kako se pokazalo da jedna stranka ne može rješavati sve probleme u zemlji. Potreban je dijaloga po pitanju proizvodnje hrane, DHSS želi biti taj koji će ga pokrenuti, kazao je predsjednik stranke. Demokratski HSS na svojoj radičevskoj osnovi hoće pokrenuti jedan dijalog političkih stranaka o ključnim problemima u Republici Hrvatskoj. Jedan od ključnih, ako ne i najključniji u sljedećih 2 do 3 godine će pitanje biti opskrbe hrane i da li ćemo uopće imati hranu u Hrvatskoj. Demokratski HSS po tome hoće ponuditi jednu reformu proizvodnje hrane u Republici Hrvatskoj sa povezivanjem ruralnog prostora gdje možemo zaista postati neovisni u tom kontekstu. Prvo je bilo pitanje energetike i tu smo zakazali. Stoga sada moramo djelovati brzo i učinkovito da proizvodnju hrane dignemo na razinu koja je dostatna za hrvatske potrebe. To neće biti samo pitanje komoditeta, to će vjerojatno biti pitanje opstanka, upozorio Ivanac. Mi kao demokratski HSS pozivamo hrvatske političke stranke da počnemo dijalog o tome, da ne krenemo u proces napadanja ko nešto nije napravio, što se nije napravilo ili kako se neće napraviti, nego da zajednički ponudimo rješenja, da zajednički kroz dijalog vidimo kako građanima olakšati vjerojatno situacije one koje će doći u budućnosti. A to je da ćemo vrlo i vjerojatno ne govoriti o cijenama, nego da li uopće imamo hrane. Demokratski HSS je nastao na idealima Stjepana Radića, a uz dijalog to je i edukacija. U narednim mjesecima stoga na nizu okruglih stolova želimo ponuditi jedan koncept koji je moderan, koji omogućuje da se smanje opskrbni lanci i da hrana koja se proizvodi na 50 do 100 km od gradova bude dostupna građanima za relativno malu cijenu i da po pitanju hrane budemo samodostatni, zaključuje predsjednik DHSS-a.